Hvalimo te, Isuse. Slavimo te, Gospode. Aleluja. Može efektu se tamo, da budemo efektivni. Trenutak krize dušu gri, ja se sjećam tvojih riječi, izlječi me. Zaboravljam svoju ranu, okrećem se novom danu. Što ispred mene pruža se, gledam u tebe. Dušu grize, ja se sjećam tvojih riječi, izlječi me. Zaboravljam svoju ranu, okrećem se novom danu. Što ispred mene pruža se, gledam u tebe. Podižem glas, spasi nas i povedi. Više dalje, tvoj duh me šalje, ja vjerujem. Podižem glas, spasi nas i povedi. Više i dalje, tvoj duh me šalje, ja vjerujem. Idemo zajedno. Na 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 na. Na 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 na. Haleluja. Na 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 na. Na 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 na. Slavim tvoje veličanstvo, primam tvoje svjedočanstvo. Dostojanstvo daješ mi i obnavljaš moje misli da bi mogli biti prisni. Ja i ti gledam u tebe, podižem glas, spasi nas i povedi. Više i dalje, tvoj duh me šalje, ja vjerujem. Podižem glas, spasi nas i povedi. Tvoj duh me šalje, ja vjerujem. Podižem glas, spasi nas i povedi. Više i dalje, tvoj duh me šalje, ja vjerujem. I podižem glas, spasi nas i povedi. Povedi nas više i dalje, tvoj duh me šalje, ja vjerujem. Oh.
obećanje koje si dao da ćeš u nama činiti više od onoga što mi možemo moliti ili zamisliti. Mi se u tebe uzdamo, mi gledamo u tebe. Mi kažemo da u tvojoj snazi, tvojoj sili možemo prevazići sva naša razmišljanja i molitve. Hvala ti što nas ti podižeš više i dalje. Hvala ti što nam otvaraš oči. Hvala ti za Duha Svetoga, za ohrabrenje. Ja blagosiljam tvoju dobrotu prema nama. Ti nam sad pokazuješ tamo gdje nas ti vodiš, Gospodine. I ti nam daješ snagu, ti nas osposobljavaš da bi mogli učiniti i doći do onog mjesta koji si ti zamislio za svakoga od nas. Mi ti dajemo hvalu, mi ti dajemo slavu, mi ti dajemo čast. Mi se ustamo u tebe da ti činiš više od naše snage koje imamo. Hvala ti, Gospode Isuse, hvala ti. Ne ostavljaš nas u našoj snazi, već ti nas ohrabruješ i osnažuješ. Blagosiljam tvoju pobjedu, blagosiljam duha tvog prisutnog ovdje. Hvala ti. Hvala ti, Isuse, ono što si ti započeo, ti ćeš dovršiti. Ti si nam jedina nada, ti si, Bože, naš uspjeh, ti si naša pobjeda. Ti nas guraš dalje od onoga što mi možemo. Hvala ti, hvala ti, Gospode Isuse, i zato te veličamo. Veličamo te ovog jutra, hvalimo te, snažimo te, Gospode Isuse, osnažujemo se u tebi. Zaista nas ti spašavaš, ti se nas izvukao sa dna, Bože. Hvala ti, Isuse, tvoje ime veličamo. Ti si naša snaga. Ti si naša snaga, Isuse, ti si naša pobjeda. Hvala ti. Hvala. Hvala. Hvala ti, Isuse. Hvala ti što nas pozivaš da gledamo u tebe. Ako me ti da ne gledamo u svoje sposobnosti, ne ispuniš, već u tebe, Isuse. Ostaću prazan. O, ako me ti ne ispuniš, ja umrijeću. Isuse, ispuni me Svetim Duhom svojim, ispuni me, o, ispuni me, ispuni me, ispuni me. Ako neko može moju dušu spasiti, i ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati i svoja ću koljena pred Bogom saviti, nikome drugome neću se klanjati. Svoja ću koljena pred Bogom saviti, nikome drugome
se klanjati. Damo jedan aplauz Isusu, haleluja! Jer ljudi moji, ako neko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. Idemo još jednom, ako neko može. Ako neko može moju dušu spasiti, aleluja! Ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. I svoja ću koljena pred Bogom saviti, nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću koljena pred Tobom saviti i nikome drugome neću se klanjati. Slavimo ime Tvoje, Gospode. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može i to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. Ako neko može, samo Isus može. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. I svoja ću koljena, i svoja ću koljena pred Bogom saviti, nikome drugome neću se klanjati. Svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću koljena pred Bogom saviti, nikome drugome ja neću se klanjati. Svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome ja neću se klanjati. Aleluja, Gospode. Slavimo ime Tvoje prekrasno i predivno. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjeran ostati. Aleluja! O, slava ti, Gospode. Amen. Ok, možemo se još jednom pomoliti jedni za druge, da nam Bog otvori oči i uši srca, da možemo čuti njegovu riječ, da možemo vidjeti njegovu slavu prije nego što zaronimo u riječ. Amen. Blagoslovimo jedan drugoga.
neka se oči otvore, neka svaka tjelesna ljuska padne s naših očiju.